Ko drži ključeve razumijevanja našeg univerzuma i svijeta oko nas? Postoji li namjera ili veliki plan, nekoga ili nečega, ili se stvari jednostavno događaju same od sebe? Tisućama godina ljudi pokušavaju dokučiti odgovore na ovakva pitanja i to zagledani u dubine našeg naizgled, crnog vanjskog, ali i unutarnjeg univerzuma. Mnoge misterije su riješene, na mnoga pitanja smo dobili odgovore, ali svaka odgovora na pitanje otvara mnoga druga pitanja na koja još uvijek čekamo svoje odgovore. A najveće pitanje od kada je čovjek prvi put razvio svijest glasi: kako je sve nastalo? Postoji li smisao i na kraju krajeva što ili tko je to Bog? Danas ćemo pokušati odgovoriti na ova, bez konkurencije, najteža pitanja. Dobrodošli na Balkan UFO kanala. Potraga za nadnaravnim stara je koliko i čovječanstvo i nakon tisuća i tisuća godina mi danas smo najbliži tim ultimativnim odgovorima u odnosu na sve naše pretke. Kulminacija nakupljenog znanja, filozofije, mudrosti i znanosti kroz sva ova stoljeća omogućila je da se maksimalno u današnjem vremenu približimo objektivnoj istini. No što je to istina? Kako znamo da je nešto istina? To je onaj najveći izazov o kojem ćemo danas govoriti, jer danas govorimo o ultimativnoj temi. I ovaj tema na temama na kojim su i najveći umovi u povijesti čovječanstva naporno radili, ne bi li dobili odgovore. Postoji li namjerno definiran smisao i tvorac svega? Netko ili nešto tko stoji iza stvaranja čitavog univerzuma? Ultimativna i po definiciji vanzemaljska tema. Idemo vidjeti do kakvih odgovora su došli jedni od najvećih umova u povijesti čovječanstva, jer danas ne govorimo o religijskom bogu i religijskim bogovima. Danas govorimo o, u nedostatku bolje riječi, puno moćnijoj, ultimativnoj sili koja je između ostalog vjerojatno stvorila i bića koja neki vjernici smatraju svojim bogom ili svojim bogovima. Postoji jako dobar razlog zašto sam nedavno napravio ovaj video o vremenu. Video o vremenu i našoj percepciji vremena u ovom univerzumu. Vrijeme koje je po svemu sudeći jedna velika iluzija i konstrukt naših umova, jer kada razmišljate o mogućoj inteligentnoj sili koja je sve stvorila, postoji velika opasnost da vaš um na takav način razmišljanja uđe u jednu petlju iz koje nema izlaza, i to upravo zahvaljujući vremenu, jer vaš mozak koji je biološki organ, i to biološki organ stvoren za ovaj materijalni 3D svijet, konstantno pokušava naći početak, tijek razvoja te sam kraj. Vaš mozak jednostavno ne može funkcionirati na drugačiji način i okovan je samim vremenom. Vrijeme je to što mu daje smisao. Kao što je netko jako dobro napisao u komentarima na tom videu, vrijeme postoji iz razloga da se sve stvari ne događa istovremeno, što je točno. Bez vremena mi ne bi uopće mogli funkcionirati s obzirom na ograničenost našeg biološkog organa kojeg zovemo mozak, mozak koji je zaključen u vremenu. Potpuno je nemoguće shvatiti postojanje eventualnog tvorca svega, jer razmišljajući na način traženja početka, upadate u jedan veliki paradoks. Što je bilo prije, kokoš ili jaje? Što u praksi znači ovo? Recimo da je netko ili nešto stvorilo čitav univerzum. Vi tražite vremenski odgovor. Kada se to dogodilo? Izračunate starost svemira koje se može izračunati i dođete do početka kojeg znanstvenici zovu Big Bang. Ok, ali vaš vremenski mozak želi ići dalje. Iz čega je nastao Big Bang? Što je bilo prije Big Banga? Ako je netko stvorio Big Bang, to znači da je on postao izvan svijeta kojeg je upravo stvorio. Tko ili što je to? Znanstvenici koji rade na teoriji struna, to jest teoriji svega, su pokušali ponuditi odgovore na ovakva pitanja. Big Bang je nastao mogućim sudarom drugih svemira, te postoji beskonačno mnogo drugih univerzuma, ali i drugih realnosti, i vi na ovakav način upadate u petlju. Prije Big Banga je bio drugi Big Bang. Što je bilo prije njega? Još jedan Big Bang. Što je bilo prije toga? Ako je netko sve stvorio? Što je bilo prije njega?
što je bilo nakon svega i kako će se sve završiti. Što je bilo prije, prije ovoga, prije onoga, i na takav način možete postavljati beskonačna pitanja jer vaš mozak jednostavno ne može raditi na drugačiji način. I veliko je pitanje, možete li uopće na ovakav način ikada doći do krajnjeg cilja, to u vlastitoj potrazi za Bogom. S ovakvim pristupom mislim da je to jako teško, jer po svemu sudeći, s obzirom na limite našeg mozga, takvo nešto je potpuno neshvatljivo i tom problemu se mora pristupiti na potpuno drugačiji način, koliko god možda trenutno bio nerazumljiv. Ako postoji Bog, on mora biti vječan, bez početka i bez kraja, neraskidiva cjelina koja jednostavno je, jednostavno postoji. Ali veliko je pitanje što je takav Bog. Sama riječ Bog je ograničavajuća i neprecizna. Ja je koristim samo iz razloga da ne zbunjujem gledatelje, jer mnogi među vama imaju drugačije definicije shvaćanja same riječi Bog. Za nekoga je Bog recimo vrhovno biće koje vas nagrađuje ili vas kažnjava, i to na osnovu vašeg ponašanja. To je vjerski pristup o kojem smo govorili u prvom dijelu. Ali danas ćemo govoriti o drugačijim pristupima mnogih drugih ljudi koji su tražili svoje odgovore van religija ili su nadograđivali svoja religijska uvjerenja sa novim spoznajama, i to putem filozofije ili znanosti. I dakle, imamo teiste. Teisti su fancy riječ za vjernike. Ako ste religijski vjernik i vjerujete u crkvene dogme, vi ste teist. Vi vjerujete da je Bog kao jedno biće stvorio svijet i život na njemu. Dao vam je pravila po kojima morate živjeti, i ako ne slijedite ta pravila na ovaj ili onaj način, bit ćete kažnjeni. Klasične teističke doktrine u kršćanstvu ili islamu recimo vas ili nagrađuju ili kažnjavaju, to ovisno o vašem ponašanju. To su klasični primjeri religijskog Boga. Nakon teista, to jest vjernika, imamo nevjernike ili ateiste. I o njima danas neću uopće govoriti jer to nije tema videa, ali ukratko. S njima se ne slažem i s njihovim načinom razmišljanja i potpune isključivosti prema mogućem postojanju Boga. Iako moram naglasiti, klasičan ateizam isključuje postojanje religijskog Boga. Imaju malo blaže stavove filozofije prema drugim vrstama i definicijama Boga. Definicije s kojima ću vas uskoro upoznati. Nakon teista, to jest vjernika, i ateista, to jest nevjernika, imamo iduće dvije skupine filozofskih i duhovnih pogleda na Boga. Skupina kojima se nalaze mnogi gledatelji Balkan UFO kanala. Čitajući vaše komentare na prošlom videu, zaključio sam da velika većina ljudi koja ostavila komentare spada u iduće dvije skupine i kategorije duhovnih pogleda na Boga. Pogledi koji su bitno drugačiji od klasičnih religijskih. Zanima me u današnjem videu i komentarima koji ćete ostaviti koliko to je istina. Treća skupina. Deisti. Jedan od najvećih predstavnika deizma bio je francuski književnik, filozof i prosvjetitelj po imenu Voltaire. I ova filozofija javlja se u Europi u doba prosvjetiteljstva u 17. stoljeću, gdje se pokušalo objasniti nelogičnosti religijskog Boga. Deisti kažu ovo: Bog postoji i stvorio je svijet, ali nakon stvaranja univerzuma, Bog više nije utjecao na povijest i događaje u samom univerzumu. Bog je pokrenuo univerzum i navio ga kao sat sa rokom trajanja, te ga je zatim pustio kao nekakvu vrstu simulacije koja se odvija vlastitim tokom bez njegovog uplitanja. Prema deistima, Bog se ne prikazuje niti postoji u ljudskoj formi. Čovjek se ne može približiti takvom Bogu kroz religije ili religijske rituale poput molitve. Takav Bog nema odabrani narod. Prema deizmu, čuda se ne događaju i ono što nam izgleda kao čudo je samo naše nerazumijevanje mehanizama koje stoje iza takvih događaja, i sve što se događa u univerzumu djelo je prirodnih i fizikalnih zakona koji ustanovio Bog, a zadatak znanosti je da ih pokušava racionalno objasniti. Ja osobno, iako se djelomično slažem sa nekim stvarima iz ovakvog filozofskog pogleda na Boga, smatram deizam nepotpunim i prijelaznom fazom prema nečemu, barem meni osobno, potpunijem i puno dubljem. I taj idući pogled, i po meni ultimativni pogled koji vas eventualno najbolje može približiti shvaćanju univerzuma, to jest samog Boga, zove se panteizam. I zbog ovoga što ćete sada čuti, prije samo 300 do 400 godina bi vrlo vjerojatno gorili na lomači crkvenih inkvizicija ako bi javno govorili ili predavali ovakvoj filozofiji. Filozofija koja se u potpunosti kosi sa vjerskim dogmama. Možda će vam biti interesantno da su jedni od najpoznatijih panteista u povijesti bili Nikola Tesla i Albert Einstein.
Naravno, uz mnoge druge znanstvenike i filozofe, poput Giordana Brune, recimo, kršćanskog svećenika koji zbog panteističkih ideja i filozofija, doslovno, gore na lomači. Ili recimo, Baruha Spinoze, nizozemskog filozofa i židova, koji zbog svojih stavova bio izbačen iz židovske vjerske zajednice. Što je tu toliko šokantno pogledima panteizma i koji su to razlozi da vas se spaljuje na lomači, stavlja u zatvor ili izbacuje iz vjerskih zajednica, gdje su Einstein i Tesla zapravo imali jako puno sreće. Imali su sreće jer su živjeli u modernijem dobu gdje su takve stvari civilizacijski bile nedopustive. I dobu gdje je tolerancija ipak bila na puno više nivou nego nekoliko stotina godina prije. Iako su i oni bili napadani zbog svog načina razmišljanja koji je obezvređivao religijskog boga. Panteizam u suštini kaže ovo. Kaže sve ono što govori deizam, to jest deisti o kojima smo govorili nešto malo ranije, ali panteizam govori o nečemu bitno i drastično drugačijem. Deizam kaže da je Bog stvorio univerzum i cijeli svijet, te se povukao i prepustio sve prirodnom toku. Panteizam kaže da Bog je sam univerzum. Zamislite ove četiri stvari o kojima govorimo o Bogu kao šahovsku ploču. U religijama, to jest teizmu i prema vjernicima, Bog je kralj koji upravlja sa svojim podanicima na ovoj šahovskoj ploči. U ateizmu ne postoji kralj ni šahovska ploča. U deizmu Bog je stol na kojem se nalazi šahovska ploča koju je on stvorio i na kojoj se odvija partija jedne igre koju takav Bog samo promatra. U panteizmu Bog je i sam stol. Bog je prostorija koji se nalazi stol. Bog ne samo da je šahovska ploča na tom stolu. Bog su i polja i figure na šahovskoj ploči, te je Bog i sama partija igre sa svim svojim pravilima sami Bog. Prema panteizmu, sve je Bog i Bog je u svemu. Takav Bog nema svoj početak i nema svoj kraj, te ovakav Bog nije mogao stvoriti svemir i cijeli univerzum i njegove tajne koje tek trebamo otkriti iz razloga jer bi to stvaranje značilo da je Bog odvojen od tog svijeta kojeg je stvorio. Što vas naravno opet stavlja u petlju i onaj paradoks nešto ranije iz videa. Što je bilo prije Boga? Još jedan Bog. Ovakav Bog nije stvorio univerzum i to iz razloga zato jer je Bog sam univerzum. Tamna energija, tamna materija, teorija struna, višestruki realiteti i moguće višestruki univerzum i više dimenzije postojanja koje tek moramo otkriti su samo jedan te isti aspekt ovakvog vječnog Boga. Bog koji je utkan u našem ograničenom mozgu u jednu trenutno neshvatljivu vječnost. I svako naše novo znanstveno otkriće, ali duhovna potraga nas korak po korak približava boljem shvaćanju samog Boga, a ne doslovno približava samom Bogu, jer Bog je posvuda oko nas. To na jednoj makrorazini, pa sve do onoga na mikrorazini u nama samima. Jer po panteizmu, Bog je sve, što automatski znači da je Bog i u vama samima, te ste i vi sami jedan aspekt Boga i neraskidivi dio samog Boga, to jest ne više ni manje. Vi ste u ovom trenutku taj Bog. Iako neki od vas misle da su obični pijuni na šahovskoj ploči koji se klanjaju svom kralju, to jest religijskom Bogu. A o ostalim figurama na ovoj imaginarnoj šahovskoj ploči ćemo nešto malo kasnije. Mislim da će vam biti jako interesantno. Svaćate li sad zašto se zbog ovakvih ideja išlo u zatvor i zašto bi neki ako bi bili izrazito uporni u svojim filozofijama i idejama išli čak i na lomaču? Ovakve ideje i filozofije koji pokušavaju objasniti ovaj svijet i univerzum na jedan dublji način od radi to ili nemoj raditi to ili ćeš goriti u paklu su ogromna opasnost po vjerske dogme. Ogromna su opasnost jer direktno ruše autoritet vjerskih institucija. Crkve, vjerske ustanove kao i sami svećenici potpuno gube na značaju, te ne samo da vam ne mogu pomoći da se približite Bogu, nego vas samo mogu odvući od prave prirode Boga u vama samima. A takav način razmišljanja je izuzetno opasan za moć organizirane religije. A sad, nakon što smo prošli osnove panteizma, zanima li vas odakle su došle ovakve ideje? Iako se u zapadnoj Europi pojavilo u 16. i 17. stoljeću, to ne znači da su to bile prve takve ideje. Takve ideje, filozofije i način razmišljanja se pojavili davno prije 16. stoljeća i takve ideje ste mogli pronaći u ranom kršćanstvu. Kršćanstvo koje nije bilo ni slično ovom današnjem kakvog poznajete. Jedni od prvih i ranih kršćana su bili gnostici. Sama riječ gnostik dolazi od grčke riječi gnosis, što znači znanje,
i njihove filozofije i ideje nisu bile ni slične onim kršćanskim koje su i kasnije istisnuli i progonile. Jer gnostici su vjerovali da je Bog apsolutno, transcendentalno, nespoznatljivo, neopisivo i nedohvatljivo odvojen od materijalnog svijeta, te se postupno manifestira do vidljivog Boga u ljudskom obliku. Gnostičari su odbacivali biblijskog starozavjetnog Boga i ovakav ranokršćanski pogled na Boga je kasnije odbačen jer naravno nije se uklapao u pravorijek rane kršćanske crkve kako je rasla moć. Jer gnostici su i dan danas za neke ljude i vjernike imali radikalne ideje o Isu Kristu. Isu Kristu kojeg nisu smatrali Bogom, nego su ga smatrali čovjekom i učiteljem. Iduće panteističke filozofije koje su došle, davno prije 16. stoljeća, nisu došle od gnostika i njihovog nauka, nego od samog Isusa Krista, kojeg su i čija su učenja ovi gnostici slijedili. Jer ako dobro poznajete vjerska učenja prvih kršćana, onda ste sigurno čuli za evanđelja po Tomi, evanđelje po Judi, evanđelje po Mariji Magdaleni. Evanđelja koja su bila izbačena iz Biblije, poput nekih drugih dijela, poput knjige Enoha recimo koje smo davno govorili. A ta evanđelja o Isusu Kristu i zapisi onome što je govorio, pričaju drastično drugačiju priču o Bogu. Da vidimo malo što je rekao Isus Krist u Tominom evanđelju koje je izbačeno iz Biblije. Evo nekoliko kratkih primjera. Ja sam sve, oguli koru od drveta i pronaći ćeš me. Podigni kamen i pronaći ćeš me. Bog je viša dimenzija svjesnosti koji je sve, koji se nalazi posvuda. Jako zanimljiva rečenica. Evo još jedan primjer kada je govorio o carstvu Božjem. Ako vam oni koji vas vode kažu, carstvo je na nebu, preteći će vas ptice nebeske. Ako vam kažu, ono je u moru, ribe će vas preteći. Carstvo je u vama i izvan vas. Kada spoznate sebe, bit ćete prepoznati i vidjet ćete da ste djeca živoga oca. Ali ako ne spoznate sebe, živjet ćete u siromaštvu i vi ste siromaštvo. Pa imamo još jedan primjer kada su ga učenici upitali kada će doći nebesko carstvo. Isus im je odgovorio ovo. Ono neće doći čekanjem. Nećete moći reći evo ga ovdje ili eno ga tamo. Carstvo se već rasprostire po zemlji, ali ga ljudi ne vide. Primjera iz ovih izbačenih evanđelja iz Biblije je bezbroj, iako brzo shvati da Isus Krist nije imao namjeru osnovati crkvu, to jest građevinu ili instituciju gdje bi postavio zamjenike na zemlji i sluge u obliku pape, kardinala, biskupa i svećenika koji bi zatim vladali nakon njegovog odlaska. Isus Krist je bio poprilično jasan u svojim stavovima, te je rekao ovo. Bog, naš nebeski otac, stanuje u svakome od nas. Ova rečenica koja je naravno uz druga evanđelja izbačena iz Biblije nesumljivo govori o panteizmu. Govori o Bogu koji je sve i sve je Bog. Ali da se nastavilo s ovakvom verzijom kršćanstva, to bi efektivno značilo da crkve kakve poznajete danas ne bi postojale. A to je moć koje se jako, jako teško odreći. Stoga je bilo nužno da se ovakve stvari jednostavno izbaci iz Biblije. Kada imate takvu knjigu iz koje se izbacivale periodično stvari ili bi se nadopisivale stvari kako je kome palo na pamet, kolike šanse u takvom dijelu imate za pronaći ikakvu, a ne potpuno istinu? Jako male. I dakle, prije 2000 godina imamo spominjanje ovakvih koncepata Boga i to ne više ni manje nego od strane Isusa Krista. Tko god ima ovakve ideje u stoljećima nakon začetka kršćanstva bio bi proglašen heretikom. A danas će vas vjerojatno neki radikalni teisti osuđivati i zvati čak i sotonistom. Što je zanimljiv paradoks jer ideje o drugačijem Bogu iz Starog Zavjeta dolaze od samog Isusa Krista. Stoga ako su deisti i panteisti heretici, što je onda bio Isus Krist? A sad, novo iznenađenje. Ove ideje i učenja kojima je govorio Isus Krist pojavile se tisućama godina prije samog Isusa Krista. Rekao sam u prošlom videu i prvom dijelu da sam proučavao sve religije i kada krenete tim putem, neminovno ćete završiti u dalekoj prošlosti jer prve svjetske religije koje su stare 6-7 tisuća godina, kojih možemo nazvati religijama, imaju identična učenja poput filozofije panteizma, čiji su, da vas podsjetim, sljedbenici bili Tesla i Einstein. Govore o identičnim stvarima kojima je govorio Isus Krist. Da neke od tih religija prema usmenim predajama i prije prvih zapisa vuku svoju starost i više od 80 tisuća godina u prošlost. Riječ je o drevnim vedskim učenjima i prvim najstarijim ljudskim religijama. Religije po imenu jainizam, hinduizam te kasni budizam.
I ovdje neću govoriti o ovim religijama pojedinačno jer postoje velike sličnosti među njima. Te neki ljudi ih čak ne smatraju religijama nego filozofijama, učenjima i načinu života. Govorit ću o nekim zajedničkim stvarima najstarijih ljudskih filozofija o Bogu i nastanku ovog univerzuma. Filozofije koje su jako zanimljive. Pogotovo iz razloga jer su to najstarije zapisane ljudske filozofije i učenja u našoj povijesti. Nasuprot uvriježenom mišljenju, hinduisti neštuju više bogova. Hinduisti imaju jednog jedinog boga, kojeg zovu Brahman. To je bog koji će vam zvučati jako poznato. To je bog panteizma, kojim je govorio Isus Krist, o kojem su govorili i vjerovali jedni od najvećih znanstvenika u povijesti zemlje. To je taj bog koji je prožet kroz sve. Bog koji nije tvorac, niti destruktor, nego jednostavno jest. Ovaj bog nema početak ni kraj. To je apsolutno stanje postojanja svega što postoji. Ali sad je nešto jako zanimljivo, što će možda pomoći nekima među vama da shvate konačnu razliku između takvog oblika Boga od božanskih bića koja ljudi štuju u svojim religijama. U hinduizmu postoji mnogo takve bića koje oni zovu deve i asure. Deve su dobročudna božanska bića i to su bića čija ste imena možda svi čuli. Brahma znači Brahma, ne Brahman koji je bog svega, nego Brahma, božanski kreator koji je stvorio svijet i živa bića. Višnu, božanski čuvar univerzuma. Shiva, božanski destruktor nakon čije se destrukcije svijet opet stvara. Krišna, božansko biće su osjećanja, blagosti, ljubavi itd. Uz ove bogove postoji još stotine božanskih bića. Uz ove deve postoje asure, to jest božanska bića koja su u principu negativci, to jest kako bi ih u nekim drugim religijama zvali demoni. To su bića koja su u sukobu sa devama, to jest dobročnim božanskim bićima i tvorcima našeg svijeta i svih živih bića. Da li vam je ovakva priča od nekod već poznata i priča koju smo govorili iz drugog kuta? Da, riječ je o istim bićima iz kršćanstva, ali njihovom sukobu i palim anđelima. Kao i u toj verziji iz kršćanstva, hinduisti ne smatraju ovakva bića bogovima, iako vjeruju u ultimativno stanje boga po imenu Brahman. Oni su deve i asure, smatrali supermoćnim bićima, supernaturalnim mogućnostima i kreatorima našeg svijeta i živih bića. Ali iako su takva bića bili kreatori ili inženjeri, ta bića nisu bogovi, jednako su smrtni poput nas ljudi, iako žive puno duže od nas. Što nas dovodi do konačnog objašnjenja što religijski bog nije. Sada ću vam predstaviti jednog jako zanimljivog lika. Prije nego sam počeo čitati i istraživati mnoge mudrosti i filozofije koje stoje iza mnogih religija, ali nevezane za religiju, kao dijete sam gledajući Star Trek i davno prije nego sam ikada prije čuo za pale anđele, nefile ili deve i asure iz drevnih vedskih tekstova, davno prije toga sam kao dijete došao dotice sa nikad do tad za mene viđenim konceptom. Taj koncept je bio lik iz Star Trek serija po imenu Q. Po svim definicijama, biće koje se ponekad pojavljuju u ljudskom obličju i biće koje po svim religijskim mjerilima i moćnije od religijskih bogova. Daleko moćnije od religijskih bogova i od starozavjetnog boga, ali od svih bića iz vedske literature i hinduizma. Biće sposobno u treptaj oka stvoriti planet, stvoriti ili vas odvesti u novu bezvremensku realnost, biće koje je dio skupine drugih bića jednako moćni koja mogu uništiti univerzum kad god požele. Ali mogu stvoriti i novi. I gave you something most mortals never experience. A second chance at life. And now all you can do is complain. Ovo su bića koja postoje oduvijek i koja su radila sve što je bilo moguće napraviti, te im je s vremenom postalo dosadno, te su neki od njih poput bića koje se zove Q. Iz dosade, jer ipak ova bića su besmrtna. Počeli terorizirati ljude, to jest posadu Enterprise-a. To na način da je stavljao ljude u nemoguće situacije iz čiste zabave. Sve iz radoznalosti prema ljudima koji su ga iz nekog razloga jako zanimali. To
to nazovimo ga nestašno biće koje bi ponekad radilo i dobra djela. Bilo je dio puno veće skupine bića koja su inače ignorirala našu realnost. Sjećam se kao dijete dok sam gledao što ovo biće izvodi u seriji, jer Q je na izgled bio svemoguć, pomislio sam, pa čekaj malo. Ovo je sam Bog. Može raditi što god poželi i kad to poželi, može biti kreator, ali može biti i destruktivan. Ali, u ovoj seriji svi drugi likovi iz serije, ali sve druge vrste vanzemaljskih humanoida, nisu ovo biće i bića smatrali Bogom te bogovima. Smatrali su ih samo iz naše perspektive jako moćnim i drugačijim oblikom života koji inače obitava na nekim drugim razinama postojanja. I nisu ih smatrali nikakvim božanstvima, osim ako bi takva bića sa trikovima izvodila čudesne transformacije primitivnim narodima koji bi ih zatim štovali kao bogove. You just don't get it, do you, Jean-Luc? The trial never ends. We wanted to see if you had the ability to expand your mind and your horizons. And for one brief moment, you did. When I realized the paradox. Exactly. For that one fraction of a second, you were open to options you had never considered. That is the exploration that awaits you. Not mapping stars and studying nebula, but charting the unknown possibilities of existence. Q, what is it that you're trying to tell me? You'll find out. In any case, I'll be watching. And if you're very lucky, I'll drop by to say hello from time to time. See you out there. Neki ljudi smatraju ovu seriju obično znanstvenom fantastikom, ali stare i originalne Star Trek serije su bile prožete dubokom filozofijom i etikom. Filozofijom o našem samom porijeklu, sa mnogim temama nakon koje bi ostali zamišljeni. I nedugo nakon spoznaje da naizgled magični trikovi i sama moć koja se ljudima može činiti poput magije, ne znači da su takva bića sami bogovi, niti bi ih trebalo štovati kao bogove. Niti bi ih se na kraju krajeva trebalo bojati, iako su ovakva bića ponekad namjerno zastrašivala ljude, da ih ovi štuju i da ih se boje. Nakon svega toga, sam išao sam saznati u kakve stvari su vjerovali naši najinteligentni pojedinci koji su hodali zemlju, to jest dio njih. Te sam shvatio ovo, da većina ljudi jako teško razumije trikove od pravog božanskog, jer ako postoji ultimativni bog, a ja osobno smatram da vjerojatno postoji, iako agnostik u meni ne može biti 100% siguran, jer naprosto rijetko što je 100% sigurno. Takav bog ne izvodi takve trikove. Trikovi na izgled magiju i nazovimo ih pozitivna čuda i ukazanja, ali negativne stvari izvode neki drugi igrači na ovoj šahovskoj ploči. Mnogi ljudi postavljaju jako dobra pitanja i komentare nakon tema o drevnim astronautima, drevnim vanzemajcima, nunakima i sličnim bićima. To pitanje glasi. Ako su takvi kreatori stvorili život na planetima poput našeg, to je moguće da su ljudi kreacija takvih bića koje smo zatim štovali i njihove moći protumačili kao božanske moći, ako takva bića nisu Bog, tko je onda stvorio takva bića? Tko je onda stvorio toliko mogućih različitosti u ovom univerzumu, toliko različitih oblika života i nivova postojanja? To je jedno odlično pitanje, jer ako je netko stvorio vas, to ne znači da je taj netko sam Bog. Taj netko je samo dovoljno moćan da stvori novi oblik života, kao što smo mi donekle moćni da napravimo umjetnu genetsku selekciju i stvorimo bića koja nikad ne bi nastala prirodnim putem. Te čak danas postajemo toliko moćni da genetskim inženjeringom možemo vratiti neka izumrla bića. Jesmo li mi zato bogovi? Ne, naravno da nismo. Iako bi se možda manje svjesnim bićima možda činili kao bogovi. Iz istog razloga naši mogući tvorci nisu bogovi. Oni su samo puno moćni igrači na ovoj šahovskoj ploči. Dok smo mi ljudi trenutno najobičniji pijuni i pješaci koji imaju ograničen radijus kretanja na ovoj šahovskoj ploči, postoje figure koje su puno moćnije od običnih pješaka i figure koje se kreću na mnoge različite načine, i te puno moćnije figure od nas pješaka su Anunnaki, drevni bogovi južnoameričkih naroda, Vedske deve i Asure, pali anđeli koji su možda svi jedna te ista stvar, to jest jedna te ista ili jako slična bića. Ubacimo ovaj miks sve ljudske susrete sa mnogim drugim vrstama neljudskog izgleda i nevjerojatnih moći tehnologije i ubacite na kraj krajeva jedno od najmoćnijih bića ikad zamišljen ljudskom maštom
bit će po imenu Q, i dobijete široki spektar igrača na ovoj šahovskoj ploči zvanoj univerzum, jer smo i mi sami samo igrači koji sudjeluju u toj, nazovemo, igri. Međutim, nitko od njih, koliko god moćan bio, koliko god ukazanja napravio ili odgovorio ili ne odgovorio na vaše molitve, nitko od njih, a neki od njih, budite sigurni da odgovaraju na vaše molitve, nije taj panteonski filozofski bog o kojem je govorio Isus Krist, ali Spinoza, Tesla, Einstein, mnogi drugi. Ta ultimativna vizija Boga koju trenutno ni izbliza ne možemo shvatiti je daleko, daleko iznad toga. I ovdje riječ iznad kao pokušaj dočaravanja veličine nije ispravna, jer takav Bog nije iznad. Takav Bog je u svemu i posvuda, uključujući i vas. I sasvim je lako moguće da su mnoga druga bića kojima često govorimo na ovom kanalu, koja su mnogo naprednija od nas u svim pogledima, također zaintrigirana s ovakvim idejama, te na svoje načine pokušavaju pronaći odgovore na ovakva pitanja. Iako su ovakva bića možda pronašla odgovore na pitanja iz znanosti ili duhovnosti koje nas trenutno muče, a vjerojatno jesu, to ne znači da su oni došli do ultimativne istine, to jest ultimativnog cilja. Jer po svemu sudeći, taj misterij koji malo po malo putem novih otkrića razotkrivamo je kao ogromna glavica luka. Glavica luka koju kako gulite, otkrivate da iza jednog sloja otkrića i spoznaje dolazi drugi sloj, potpuno nepoznatog. Sloj koji čeka na svoje razumijevanje i otkriće, pa zatim novi sloj i novi sloj novog nepoznatog. Mnoge slojeve smo u zadnjih nekoliko tisuća godina razotkrili i shvatili njihovo značenje, mnogi slojevi su još pred nama i koliko slojeva u konačnici ima, nitko sa sigurnošću ne može znati, jer u konačnici nije toliko ni važno. Jer ako idete brojati slojeve, opet ćete upasti u onaj dobri stari paradoks našeg ograničenog uma koji će vas uvijek pitati što je iza idućeg sloja. To je naše prirodno stanje zbog kojeg idemo u napredu vremenu i stanje koje je u ovom fizičkom obliku potpuno neizbježno. I kriva je pretpostavka da nas na kraju tog putovanja čeka ultimativni Bog. Takav Bog je već ovdje. Davno sam čuo jednu jako zanimljivu priču o Bogu i ta priča govori o dvije bebe blizanke, dvije bebe koje još uvijek nisu rođene i koje se nalaze u majčinom trbuhu. Jedna beba je ateist, dok je druga beba teist, to jest točnije panteist. I ova priča govori o njihovoj raspravi postoji li majka, što bi bila potpuno razumna hipotetska rasprava između dvije bebe kada bi imale svijesti koje nikad nisu vidjele vanjski svijet, jer naravno još uvijek nisu rođene. Dok je beba ateist govorila da majka ne postoji jer naprosto nema dokaza za to i nema načina da je vidi i osjeti, beba panteist bi govorila kako je majka posvuda oko njih. Sve što vide, sve što čuju i sve što osjete je majka. Ta majka ih čuva i hrani sve dok jednoga dana ne dođe vrijeme da te bebe napuste ovaj svijet i uđu u neki novi svijet u kojem će upoznati svoju majku. Gdje će na kraju započeti jedan novi, trenutno nezamisliv život u odnosu na onaj kojim se trenutno nalaze. Beba ateist je smatrala da ne postoji dokazi za tako nešto i pupčana vrpca, posteljica i tekućina koji se nalazila ove bebe, te zvukovi koji ponekad dolaze izvan barijere koji ih okružuje, nisu dovoljan dokaz da postoji vanjski svijet i da postoji nekakva majka. Dok isto to vrijeme, beba panteist govorila da je sve, sve što vide i osjete, da je sve majka. I dakle, postoji li Bog? Ovisi. Ovisi o tome što je po vama definicija Boga. Agnostik u meni kaže, nisam siguran, ali panteist u meni kaže, Bog postoji, ali taj Bog ne može biti lokalni, religijski Bog. To je mali i ograničavajući Bog koji vam postavlja limite i ograničava vašu svijest i napredak. Bog panteizma je nešto puno, puno više od toga. Taj Bog je sve i vi sami ste dio tog Boga. Taj Bog su zakoni fizike. Taj Bog je čitava priroda. Taj Bog je sunce što vas grije i daje energiju. Ali istovremeno taj Bog je i drvo i krošnja drveta. Krošnja drveta koja vam daje hlad istovremeno vas štiti od jakog sunca. Taj Bog je pčela koja prašuje vašu hranu na stolu bez koje bi bili gladni. Ali taj Bog je i hrana na vašem stolu. Bog je voda koju pijete i zrak koju odišete i kako ćete se odnositi prema takvom Bogu govori puno o vama samima, jer vaš odnos sa takvim Bogom je vaš odnos sa samim sobom. Ako iz svojih osobnih razloga imate potrebe vjerovati kako iza svega stoji neki smisao i želite vjerovati u postojanje Boga, mislim da je ovakav panteistički Bog jako dobar izbor. Naše istraživanje i potraga za prirodom univerzuma će nas jednoga dana još više približiti boljem razumijevanju svijeta oko nas. Ali do tad,
i u tom procesu koji traje dan danas, nema potrebe za strahom i nesigurnošću. I can't believe the special stories that have been made up about our relationship to the universe at large, because they seem to be too simple, too connected, too local, too provincial. The earth, he came to the earth. One of the aspects of God came to the earth, mind you. And look at what's out there. How can it isn't in proportion. If you have all these theories of the different religions have all different theories about the thing, then you begin to wonder. Once you start doubting, just like you're supposed to doubt, you ask me if the science true. You say, no, we don't know what's true. We're trying to find out. Everything is possibly wrong. Start out understanding religion by saying everything is possibly wrong. Let us see. As soon as you do that, you start sliding down an edge, which is hard to recover from. Once you start doubting, which I think to me is a very fundamental part of my soul, is to doubt and to ask. And when you doubt and ask, it gets a little harder to believe. I can live with doubt and uncertainty and not knowing. I think it's much more interesting to live not knowing than to have answers which might be wrong. I have approximate answers and possible beliefs and different degrees of certainty about different things, but I'm not absolutely sure of anything, and there are many things I don't know anything about. But I don't have to know an answer. I don't feel frightened by not knowing things, by being lost in the mysterious universe without having any purpose, which is the way it really is, as far as I can tell, possibly. It doesn't frighten me. Vi ste na Balkan UFO kanalu, mjestu gdje istina ponekad zvuči čudnije od fikcije. Vidimo se uskoro opet. Lijep pozdrav!